Krastavce uglavnom uzgajamo direktnom sjetvom, međutim za ranu potrošnju može se i proizvesti rasad krastavaca. Sjeme ipak sijemo u nešto veće saksije jer krastavac ima izrazito dugačak korijen, ali je i jako sklon izduživanju. Ukoliko se drži na sobnoj temperaturi, on će se neminovno izdužiti i često odmah nakon klijanja, nakon pojave kotiledona, razvije se dosta dugačka stabljika da bi se tek tada pojavili listovi. Ako krastavac ima sposobnost razvoja adventivnog korijena, a evo ovdje pri dnu samog ovog korijenčića mogu se vidjeti male sitne bobice. A ova biljka je donekle i izdužena, međutim ne zabrinjavajuće puno. Ove bijele sitne male bobice znači da se tu pojavljuje adventivni korijen. To nije izraženo kao kod paradajza, međutim i krastavci imaju tvu sposobnost, pa ću ih zbog toga sijati u prozirnim čašama. Ovo su čaše od 400 ml koje sam ja probušio na dnu da bi kod zalivanja mogao isticati višak vode. Inače su visoke 12 cm i otprilike do polovine ću ove čaše ispuniti substratom. Znači, pola čaše je ispunjeno substratom ili kvalitetnom baštenskom zemljom. I u ovu čašu ja ću ubaciti dvije sjemenke. Bez obzira što je riječ o kvalitetnom sjemenu koje ja godinama sijem, uvijek stavljam po dvije sjemenke ukoliko se eventualno desi da jedna ne proklija. Nakon ubacivanja sjemenki jednostavno sjeme preknijemo sa 1 do 2 cm ovog substrata. Za par dana sjeme će poniknuti i ukoliko eventualno dođe do bar malog izduživanja, jednostavno ću ovu čašu dopuniti substratom sve do kotiledona. Znači i u ovim saksijama može se dodati substrat sve do kotiledona. Obzirom da je substrat vlažan i da se zasijano sjeme povremeno zaliva, a u čaši je i nešto toplije nego na otvorenom, na ovoj maloj stabljici će se razviti bobice i kada to zaspijemo substratom, iz tih bobica niču nove žilice. Na taj način rešavamo problem izduživanja i dobijamo sadnicu krastavaca sa dosta dugim i razvijenim korijenom. Posebno će bočno biti jako puno žila. Krastavac se ne pikira i on u ovim čašama stoji do rasađivanja u plasteniku ili bašti. Najčešće se za rasad sije sjeme salatnog krastavca. Međutim, pošto moji ukućani ne praktikuju konzumaciju salatnog krastavca, ja odmah sijem kornišon i sjetvom na ovaj način vrlo rano ću dobiti male krastavčiće. Krastavac čim se rasadi, on uz pravilnu njegu vrlo brzo dobija stabljiku u obliku lijane i kreće cvjetanje. Dobro oprašeni cvjetovi donose zametke i mladi krastavčići izuzetno brzo rastu, posebno kod ovih hibridnih sorti kornišona. A pošto se ovdje
već vidi male bobice, znači buduće žilce. I ovu sadnicu krastavca ja ću zatrpati sa substratom tako da omogućim da se iz ovih bobica pojave žilice. Ovdje je druga sjemenka vrlo kasno prokrijala, mnogo kasnije od ove biljke i zato je mala i neću nju zatrpavati. Ali ću evo i ovdje ove dvije biljke također zatrpati, odnosno ovu saksiju ću dopuniti sa substratom do kotiledona. Nikada kotiledoni ne smiju doći u zemlju. Sjetva u ove prozirne čaše je ipak praktičnija jer biljka će do rasađivanja izaći iz čaše i ukoliko stabalce bude izduženo, jednostavno konstantnim dosipanjem substrata mi podstičemo razvoj novih žila i dobijanje jačeg korijena. A što god je jači korijen, krastavac poslije rasađivanja će brže napredovati i brže donijeti plodove, a uz odgovarajuću prihranu i mnoštvo malih krastavčića.